Papa o religijama. Katolička crkva čvrsto vjeruje u dijalog. Svijet je razdiran sukobima i neslogom, rekao je Papa Franjo vjerskim poglavarima tijekom posjeta Mongoliji. Religije imaju zadatak dati svijetu sklad koji tehnički napredak ne može ponuditi, kazao je Papa. Papa Franjo pozvao je religije svijeta na dijalog. Katolička crkva čvrsto vjeruje u dijalog, rekao je Papa predstavnicima drugih religija u Mongoliji. To nije u suprotnosti s navještajem. On ne izravnava razlike, nego ih pomaže razumjeti, nastavio je Franjo. Imamo zajedničko podrijetlo koje svima daje jednako dostojanstvo i zajednički put koji možemo ići samo zajedno, budući da živimo pod istim nebom koje nas obasjava i obavija. Franjo je rekao da svijet razdiru sukobi i nesloga. Kad bi čelnici nacija odabrali put dijaloga, to bi dalo odlučujući doprinos okončanju sukoba. Religije imaju zadatak dati svijetu sklad koji sam tehnički napredak ne može ponuditi. Ako je čovječanstvo usredotočeno samo na zemaljske interese, završit će uništavanjem zemlje, kao što pokazuju sukobi, degradacija okoliša, progon i odbacivanje ljudskog života. Papa je upozorio na miješanje vjere i nasilja, svetosti i prisile, vjere i sektaštva. Izoliranost, fundamentalizam i ideološka prisila uništili su bratstvo i ugrozili mir. Vjernici su, međutim, pozvani raditi na slozi među svim ljudima. Pred papom su kraće govore održali predstavnici drugih religija i kršćanskih crkava. Svjetske religije razlikuju se u svojoj filozofiji i svjetonazoru, rekao je voditelj budističkog centra u Mongoliji. Ipak, postoji zajednički cilj – dobrobit čovječanstva. Poglavar jedine ruske pravoslavne crkve u Mongoliji, Antonij Gusev, izvijestio je o povijesti i trenutnoj situaciji svoje zajednice u susjednoj zemlji Rusije. Osim toga, papi su se obratili predstavnici šamanizma, hinduizma, islama, judaizma, šintoizma, Baha i drugih kršćanskih crkava. Franjo je prvi papa koji je posjetio Mongoliju. U zemlji između Kine i Rusije on je formulirao impresivan apel za mir.